Poštovani gledatelji, dobar dan. Ja sam Antoan Oršulić u nastavku Vijesti dana. I danas propao pokušaj dogovora tko će biti predsjednik, a tko potpredsjednik Federacije Bosne i Hercegovine. U Minhenu sigurnosna konferencija. Prvi put sudjeluje ravnatelj obavještajno-sigurnosne agencije Bosne i Hercegovine. Intenzivno traje potraga za preživjelima u Turskoj. Spasitelji iz ruševina danas izvukli 4 žive osobe. Entitetski timovi civilnih zaštita obavili misiju spašavanja ljudi u Turskoj, koji su pretrpjeli posljedice razornog potresa. Propao je pokušaj sastanka rukovodstva federacije koji nije dao odgovor o tome tko će biti predsjednik, a tko potpredsjednik Federacije Bosne i Hercegovine. Leila Čeljo ima detalje. Leila, na dogovoreni sastanak ponovno nije došao Refik Lendo iz SDA. Upravo tako, Refik Lendo, kandidat za potpredsjednika Federacije Bosne i Hercegovine, nije se pojavio ni na današnjem zakazanom sastanku. Tako, u sastanku su prisustvovali Lidija Bradara i Igor Stojanović, ali kazali su nam da im je Lendo obrazložio to na način da će do 14 sati danas im reći novi termin sastanka koji bi trebao biti održan naredne sedmice, a novost je i ta da bi upravo Refik Lendo danas trebao držati preskonferenciju ovdje u 13.30 upravo u zgradi federalnog parlamenta, evo kako bi čuli i njegovu stranu vezanu za ovu priču kada je u pitanju imenovanje rukovodstva Federacije Bosne i Hercegovine. Kazat ću, nakon što je jučer i zastupnički dom federalnog parlamenta, ali i dom naroda, jednoglasno potvrdio ova imenovanja, odnosno imena za rukovodstvo Federacije Bosne i Hercegovine, sada je sve nekako zapelo na procedurama, budući da ni zakonski nije tačno određeno koji je to rok za dogovor ovog trojca o preuzimanju funkcija u Federaciji Bosne i Hercegovine, jer je jasno, bar zakon kaže da se najprije oni sami moraju između sebe dogovoriti ko će preuzeti funkciju, ko će biti predsjednik federacije, ko potpredsjednici, kako bi im i Centralna izborna komisija mogla uručiti i ovjerene certifikate. Nadalje, scenariji u slučaju da se zaista i ne dogovore ovaj trojac, kako evo svjedočimo juče, ali evo i danas, onda bi ova priča ponovo mogla biti vraćena na zastupnički dom federalnog parlamenta i upravo bi zastupnici bili ti koji bi odredili ko će biti predsjednik, a ko potpredsjednik federacije. Čuli smo od Bradare, ali i Igora Stojanovića, da ova priča može na neki način biti završena bez Refika Lende, ali da insistira na dogovoru, a nezvanično postoji informacije i da su tražili mišljenje OHR-a kada je u pitanju ova situacija upravo oko rokova. U nastavku slušamo i njihove izjave. Pokušavamo da napravimo jedan konstruktivan razgovor. Pozvali smo ga zajedno na telefon. Gospodin Lendo nas je obavijestio da nije u mogućnosti da nas obavijesti o terminu sastanka prije 14 sati. Dakle, mi ćemo sačekati 14 sati da nas gospodin Lendo obavijesti koji bi to dan precizno bio i u koliko sati i kada bi se mogli ponovo sastati i donijeti odluku ko je to predsjednik federacija, ko su potpredsjednici. Ono što kažu procedure i što prepoznaje izborni zakon i što kaže Ustav Federacije Bosne i Hercegovine, mi se trebamo između sebe dogovoriti. U slučaju da se dogovorimo, taj ukupni izborni materijal koji je jučer potvrđen na oba doma ide ka Središnjem izbornom povjerenstvu i time je priča završena. Međutim, ukoliko ne bude dogovora, opet moramo izvijestiti zastupnički dom da se nismo dogovorili i onda bi se vratili na zastupnički dom i zastupnički dom bi odredio tko je predsjednik, a tko potpredsjednik federacije i time bi ta priča bila završena.
Za kraj ću reći još to da je Igor Stojanović kazao to da je ovo kupovina vremena od strane Stranke demokratske akcije. Lidija Bradara je otišla korak dalje kazavši da je ovo blokada već u Federaciji Bosne i Hercegovine, misleći na ovo nepojavljivanje Refika Lende na prethodna dva sastanka. Ali evo, možda nakon 14 sati zaista svima nama bude jasnije u kojem smjeru će ići ova priča kada je u pitanju imenovanje rukovodstva Federacije Bosne i Hercegovine, ali i same procedure vezane za to. Za ovo javljanje je toliko. Bila je to kolegica Leila Čelja. Hrvatski narodni sabor Bosne i Hercegovine u Mostaru je započeo konstituirajuću sjednicu predsjedništva. Na prošlom zasjedanju HNS je za svog predsjednika većinom glasova ponovno izabrao Dragana Čovića. Tada je usvojio deklaraciju u kojoj je izrazio privrženost hrvatskog konstituirajućeg naroda i krovne političke organizacije Hrvata u Bosni i Hercegovini temeljnim evropskim vrijednostima i ustavnim načelima Bosne i Hercegovine, te nedvosmislenu opredjeljenost punopravnom članstvu Bosne i Hercegovine u Evropskoj uniji i NATO-u. Nastavljaju pristizati izvješća o spašavanjima u Turskoj. Jutros je objavljeno kako su 4 osobe izvučene iz srušenih zgrada više od 10 dana nakon što se potres dogodio. Spasiteljske ekipe izvukle su 29-godišnju Neslan Kilic iz ruševina u Kahraman Marašu nakon 258 sati, iako je fokus vlasti sada raščišćavanje terena. Ovo je spasavanje dvojice muškaraca ispod ruševina u Antakiji dok su ekipe raščišćavale ruševine jedne privatne bolnice na području od Abasija. Mustafa Avči, kojem je prva pomoć ukazana u mobilnoj bolnici, razgovarao je sa svojim bratom telefonom uz pomoć policajca. Kadir? Abi! Nasıl sen canım benim? Abi neredesin? Ben iyiyim, hiçbir problem yok şu an. Şimdi biz burada çalışma var. Čuli smo zvuk, utrčali smo, razgovarao sam s njim, rekao mi je da je bio gladan, dobio je hranu i zaspao, probudio se i rekao bio sam gladan i ti si došao. Ne znamo da li je to rekao u stanju šoka, da li je to bio san o jelu ili njegova sopstvena fikcija. Bageri dalje raščišćavaju ruševine u turskim gradovima. Ljudi pokušavaju naći i uzeti bilo šta što je ostalo nakon potresa i donijeti to u sklonište poput ovog madraca u Staklenik. Izazovi boravka ovdje su što nemamo čistu odjeću, ne možemo se očistiti kako bismo živjeli, ne možemo se istuširati, ne možemo se presvući. Jako je teško živjeti ovdje, nema sudopera, nemamo ništa, kao da živimo pod vedrim nebom. U Samandagu i Sutasiju, poljoprivrednim selima u blizini mediteranske obale Hataja, stanovnici su pobjegli iz svojih oštećenih domova u velike staklenike koji su se koristili za uzgoj paradajza. Doneseći sa sobom posteljinu i pribor za kuhanje koji su mogli spasiti, mještani kažu da oko 2000 ljudi sada živi pod plastičnim pokrivačima. Nakon potresa nije ostala ni jedna kuća. Ovdje nema šatora. U našim staklenicima sada borave ljudi, 60 do 70 osoba. U selu je živjelo oko 3000 ljudi i sada u staklenicima boravi 2 do 3000. Zbog potresa su nam se sve kuće srušile. Nemamo drugog mjesta za život. Poljoprivrednici koji sada borave u staklenicima žrtvovali su dio budućeg uroda. Suzan kaže da su morali počistiti četvrtinu gotovo zrelog paradajza kako bi postavili novi dom. Više od 10 dana nakon razornih potresa, operacije spašavanja su se umanjile, a fokus je usmjeren na oporavak i čišćenje. Ukupno 50.576 zgrada se srušilo ili je teško oštećeno u onome što je nazvano katastrofom stoljeća. Turske vlasti ažurirale su broj poginulih u prošlosedmičnom razornom zemljotresu i potvrđeno je da su najmanje 38.044 osobe poginule. Entitetski timovi civilnih zaštita obavili su misiju spašavanja ljudi u Turskoj koji su pretrpjeli posljedice razornog potresa. Pripadnici Republičke uprave civilne zaštite Republike Srpske stižu danas u Bosnu i Hercegovinu, dok će federalni tim civilne zaštite doći u našu zemlju tijekom vikenda. Već ranije kući su se vratili članovi Gorske službe spašavanja kantona Sarajevo, koji su bili u spasiteljskoj misiji u Republici Turskoj. Mi smo radili sa Gorskom službom spašavanja kantona Sarajevo i ja ovom prilikom zaista se mogu zahvaliti djevojkama i momcima koji su bili ovdje na fer i korektnom odnosu, na zalaganju, i to je jedna sinergija rada i uspjeha, postignutog uspjeha ovdje u Turskoj. Evo, nadamo se da ćemo, ako Bog da, živi i zdravi doći i uspjeti
prevaliti ovaj dugi put koji je danas pred nama. Pomoć UN-a je i dalje minimalna. Samo 114 kamiona stiglo je u jednom tjednu, od kojih je 93% prošlo preko prijelaza Bab al-Hawa. Uprkos otvaranju još dva granična prijelaza, priopćila je Sirijska organizacija za koordinaciju odgovora. Sirijska observatorija za ljudska prava sa sjedištem u Velikoj Britaniji tvrdi kako su se tijekom noći na sjeverozapadu Sirije vladine snage sukobile sa pobunjaničkim. Ovo je prvi oružani sukob u toj regiji od razornog potresa prošlog tjedna, koji je osim dijelova Turske teško pogodio i sjeverozapad Sirije pod kontrolom naoružanih skupina koje se protive vladi predsjednika Bašara al-Asada. Kada dobijemo pomoć, naše je pravo da nešto od nje iznesemo van iz skloništa i nahranimo ljude kojima je pomoć najpotrebnija. Toliko ih je. Zašto nam to ne dopuštaju? Moj bratić želi doći ovamo i skloniti se, a ne dopuštaju mu jer nema iskaznicu. Neka se prijavi u sklonište. Njegova situacija je užasna. Ne zna gdje da se skloni. Tešku situaciju u Siriji nakon potresa otežava trenutna politička situacija, zbog koje je kasnila humanitarna pomoć, a do mnogih još nije stigla. Kako izgleda Sirija nakon potresa i što je najviše potrebno njenom stanovništvu? Trenutnu situaciju u Siriji teško je predočiti onima koji su miljama daleko, zbog čega najbolje o svemu mogu govoriti samo Sirijci, čiji glas treba daleko da se čuje. Naš sagovornik, kolega novinar Ahmad Bader Khan u Alepu, opisuje ono čemu svjedoči. Kuće mnogih ljudi su porušene, a mnogi i dalje strahuju od novih potresa i urušavanja. Ljudi se plaše biti u svojim kućama. 75% ljudi je van svojih domova. Većinom su izbjeglice iz unutrašnjosti Sirije, koje nakon zemljotresa nemaju gdje otići. Zbog političke situacije u Siriji pomoć još ne stiže do svih, kaže Ahmad. Hladnoća koja je sve veća dodatna je muka stanovništvu. Najpotrebniji su im šatori, deke, madraci, hrana, lijekovi. Uskoro će trebati zgrade ili kuće u kojima bi mogli boraviti. Uslovi za život u Siriji su loši jer su ovi ljudi prije zemljotresa u ratu izgubili kuće, imovinu, porodice. Sada najpotrebnije su stvari za utopljavanje, stvari za djecu. Bilo bi dobro da se što prije obezbijede neki stambeni objekti. Još važnije je da se pronađe način da pomoć koja stiže sa svih strana dođe do svih. Dobio sam puno videa od ljudi iz ovog područja koji nemaju načina da dođu do pomoći koja stiže. Postupak pronalaženja tijela je i dalje u toku, a šanse za nalaženje živih ljudi su skoro nemoguće jer je prošlo više od sedmicu dana. Preživjeli u bolnicama prisjećaju se košmarnih dana pod ruševinama. Osjećam se kao u snu iz kojeg ne mogu da se probudim. Nekad plačem, nekad šutim, nekad kao da nisam na ovome svijetu. Ne, nismo odmah izvučeni. Ne znam koliko smo bili pod ruševinama. Prvo sam bila u nesvijesti, a onda sam otvorila oči i počela dozivati: tata, tata, čuješ li me? A onda je rekao: da, čujem te. Onda je moj tata počeo zvati: molim bilo koga, spasite moju djecu. Ostavite mene ovdje i samo izvucite moju djecu. Iskreno, proživjeli smo smrt 1000 puta pod ruševinama. Sirija, zemlja sa još nezacijeljenim ranama od rata, ponovo u ranama. Razorni zemljotres ostavio je velike tragove. Za oporavak Sirijci kažu da će trebati mnogo vremena, čak i nekoliko godina. U Sarajevu je počela sedmodnevna kampanja prikupljanja financijske pomoći ugroženom narodu Turske i Sirije. Pod zajedničkim sloganom "Narednih sedam dana namjeru pretvorimo u djelo, učini što ti srce kaže." Cilj je da se tijekom ove kratke kampanje pozovu svi gospodarstvenici iz cijele Bosne i Hercegovine kako bi donacijama pomogli narodu Turske i Sirije. I u Banja Luci od 16. veljače do 2. ožujka provodi se akcija "Banja Luka je prijatelj, pomoć za Tursku i Siriju". Udruga "Zajedno za naš grad" iz Mostara organizirala je akciju "Kafa za Tursku i Siriju", koju su pokrenuli u suradnji sa ugostiteljskim objektima u Mostaru. Oni će svoj prihod od prodaje kave usmjeriti za pomoć.
Više smo se fokusirali na deke, grijalice, higijenske potrepštine i na stambene kontejnere koje smo evo sada počeli da nabavljamo i u narednom periodu ćemo svakako raditi upravo na tome. I eto, dakle, u narednom periodu kako budemo dobijali informacije, tako ćemo ta novčana sredstva i koristiti. Počinje Minhenska sigurnosna konferencija, poznata i kao Davos za obranu. Održava se u glavnom gradu Njemačke savezne države Bavarske od danas do 19. veljače, nekoliko dana prije prve obljetnice ruske invazije na Ukrajinu. Svoje sudjelovanje na konferenciji prvi put će zauzeti ravnatelj Obavještajno-sigurnosne agencije Bosne i Hercegovine. Sudionici su i predsjedateljica Vijeća ministara Borjana Krišto i ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Elmedin Konaković. Fokus konferencije u Minhenu je evropska sigurnost, rat u Ukrajini, NATO, odnosi sa Kinom, te tehnologija i cyber sigurnost. O ulozi Bosne i Hercegovine na Minhenskoj sigurnosnoj konferenciji za naš program govorio je šef BH diplomacije Elmedin Konaković. Pa Minhenska konferencija jedna je od najznačajnijih na svijetu te vrste događaja na koji se uglavnom već tradicionalno odazivaju veliki lideri i važni zvaničnici velikih evropskih i svjetskih zemalja. Nije bilo teško pretpostaviti da će u fokusu ove godine biti agresija na Ukrajinu, da će biti zapravo ta procjena sigurnosti cijele Europe i svijeta zbog svega što se u Ukrajini dešava. I normalno je da su druge geopolitičke važne teme i cyber sigurnost i globalizacija i Kina. Dakle, očekujemo da na nekoliko panela čujemo što kažu veliki svjetski lideri, ali tamo gdje je to za nas važno, na nekim panelima u kojima ćemo sami učestvovati, kažemo glasno neke svoje poruke i objasnimo ljudima šta se zaista u Bosni i Hercegovini dešava. Mislim da je to falilo zadnjih godina, da diplomatija Bosne i Hercegovine malo glasnije, odlučnije, prije svega bude prisutna u mjestima u kojima se donose važne odluke, a da onda i nešto važno kaže. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski isključuje mogućnost odustajanja od bilo kojeg dijela teritorija Ukrajine na osnovu potencijalnog mirovnog sporazuma sa Rusijom. U intervjuu za BBC Zelenski je upozorio kako bi odricanje dijela teritorija značilo da bi se Rusija mogla vratiti po još i naveo da će zapadna isporuka oružja Kijevu brže dovesti do mira. Zelenski je rekao kako je očekivana ruska proljetna ofenziva već počela, navodeći da Rusija već napada iz više pravaca. Sjedinjene Američke Države su duboko užasnute odlukom izraelske vlade da proširi aktivnost židovskih naselja na okupiranoj zapadnoj obali, objavila je Bijela kuća, sugerirajući kako je Biden spreman zauzeti tvrđi stav u rješavanju tog problema s Netanjahom. Takva aktivnost stvara činjenice na terenu koje potkopavaju dvodržavno rješenje između Izraelaca i Palestinaca, izjavila je novinarima glasnogovornica Bijele kuće Karine Jean-Pierre. Većina svjetskih sila smatra kako su izraelska naselja na zapadnoj obali istočnom Jeruzalemu nelegalna. Izrael to osporava i navodi biblijske, povijesne i političke veze sa zapadnom obalom, kao i sigurnosne interese. Potpredsjednik Republike Srpske Ćamil Duraković od svih organa vlasti ovog entiteta traži obustavljanje istrage protiv glavnog imama Međlisa Islamske zajednice Kozarac, Hafisa Amira Efendije Makića, kao i svih radnji u svezi s navedenim slučajem. Apelirajući na razumno odlučivanje i podsjećajući kako je Efendija Makić uputio izvinjenje Srpskoj pravoslavnoj crkvi i njenim vjernicima, Duraković je pozvao na razgovor, dijalog i međusobno uvažavanje. Pred prvostupanjskom disciplinskom komisijom Visokog sudbenog i tužiteljskog vijeća Bosne i Hercegovine počinje disciplinski postupak protiv tužiteljice Dijane Kajmaković. Na zahtjev ureda disciplinskog tužitelja prošle godine je suspendirana sa pozicije zamjenika i tužitelja, a sve do okončanja postupka. Disciplinska tužba prvostupanjskoj disciplinskoj komisiji VSTS-a podnesena je u listopadu prošle godine. Tada je između ostalog navedeno da se sumnjiči za korištenje dužnosti tužitelja kako bi se pribavile neopravdane koristi za sebe i druge osobe, te miješanje u postupanje suca ili tužitelja s namjerom opstruiranja ili podcjenjivanja njihovih aktivnosti. Kajmaković je nedavno stavljena i na crnu listu SAD-a zbog, kako je navedeno, podrivanja demokracije i vladavine zakona u Bosni i Hercegovini.
U Odžaku prosvjed Udruge poljoprivrednika Federacije Bosne i Hercegovine. O razlozima prosvjeda u nastavku će Nedžad Bić. Trenutno je tu neki 200 poljoprivrednika, ima 100 traktora i evo tu pred opštinom stoje i traže svoje pravo da uđu u zemlju koju su dobili na natječaju. A uporno to kanton opstruiše i ne daje da uđe u 3 godine, već tu stoji 1600 hektara neobrađene zemlje plodne. Hoće ljudi pred svojim vratima da rade i to je to, da se ne krši zakon. Zemlju uporno gura i neku firmu koja nije iz BiH, nego iz Hrvatske došla i uzela im je zemlju ispred nosa. I evo, ljudi su dobili to na sudu, presude dobili sve, međutim opet im ne daje da uđu u posjed. Tako da evo danas je organizovan protest da se upozori da se to riješi dok nije svjetlo još počelo. Pa ako ne bude pozitivnog odgovora, vjerovatno će biti blokade saobraćajnica, pa se neće moći kretati niko i blokirat će se te parcele tamo gdje neće moći ta firma ući. No sad ćemo se, uglavnom traži se da se zakon poštuje i to je to. Međutim ovdje zakon krši onaj koji ga i donosi, a mi to nećemo dozvoliti, to je ovdje domicilni poljoprivrednici. Knjiga Neka bude proklet svaki neprijatelj Sarajeva publici je predstavljena u sarajevskoj prosvjeti. Knjiga predstavlja spomenik Sarajevu koji slavi pjesnike koji su pisali u Sarajevu, ali i istraživače koji su se bavili djelima ovih pjesnika. Knjiga je nastala kao ideja da se u jednoj knjizi objave pjesme o Sarajevu. U njoj su pjesme turskih, bosansko-hercegovačkih i savremenih pjesnika, pjesme koje do sada nisu objavljene unutar neke antologije. Ubacili smo i 2 pjesme autora, turskih autora iz 20. stoljeća i sve one pjesme koje je objavio i Hanđić i Mušić smo ponovo preveli i prepjevali na jedan drugačiji način, napravili novo čitanje tih pjesama. Knjigu pjesama o Sarajevu Srpsko kulturno i prosvjetno društvo Prosvjeta poklanja gradu Sarajevu za njegov 560. rođendan. U knjizi su pjesme o Sarajevu koje su svojedobno napisane na turskom jeziku. Najvažnije je da smo dobili nove prevode koji su zaista sjajni. I izbacili smo naravno tekstove na turskom, tako da i neke naučne komentare koje prosječnog čitaoca ni slučajno ne zanimaju, nego ga opterećuju. Tako da smo dobili rođendansku knjigu koja nosi naslov po jednoj pjesmi iz ove knjige. U ovoj knjizi imamo okupljene pjesme spjevane u slavu Sarajeva, kroz nekoliko stoljeća. Kako je istaknuto na promociji, knjiga će čitateljima približiti sadržaj koji je do sada uglavnom bio poznat samo u naučnim krugovima. U Berlinu je sinoć otvoren 73. Međunarodni filmski festival, koji je ove godine posvećen potpori Ukrajini i iranskim disidentima. U konkurenciji za glavnu nagradu Zlatnog medvjeda natječe se 19 filmova, a u programu se izdvaja 9, uglavnom dokumentarnih filmova o životu Ukrajinaca u ratu, uključujući Superpower, glumca i reditelja Shona Penna. Nekoliko filmova o Iranu bit će prikazano u posebnim selekcijama Berlinala uz diskusije o prosvjednom pokretu u Iranu, koji je počeo u rujnu prošle godine nakon smrti mlade Iranke i prerastao u prosvjed protiv tamošnjih vjerskih vlasti. Odigrane su prve utakmice play-offa Europa lige. Izuzetnu utakmicu odigrali su u velikom derbiju Barcelona i Manchester United. Završilo je bez pobjednika, 2:2. U ostalim mečevima Salzburg je u svi 19 minuta Amara Dedića pobjedio Romu sa 1:0. Monako je sa 3:2 savladao Bayer Leverkusen. Šahtar je bio bolji od Rena, dok je najubjedljivija bila Sevilla, savladavši PSV sa 3:0. Juventus je ponovno razočarao svoje navijače i odigrao samo 1:1 protiv Nanta. Pobjednika nije bilo ni u mečevima Ajax, Union Berlin i Sporting Midland. Moglo je i bolje na kraju od ovog neriješenog rezultata, ali igrali smo protiv odličnog tima. Ovaj duel je bio na nivou polufinala ili finala Lige prvaka i ja zadovoljan odlazim kući, nadam se da možemo proći dalje nakon revanša.
Sa druge strane, uznemiren sam jer mislim da smo trebali dobiti 11 terac nakon igranja rukom. Nakon Intera u Ligi prvaka, ovo je već drugi put ove sezone da su sudije direktno oštetile Barcelonu. Trebali smo pobijediti u ovom susretu, imali smo više nego dovoljno šansi za trijumf. Mislim da je bio odličan meč, dva jako dobra tima i da je publika mogla uživati. Moj tim polako napreduje kroz ovu sezonu i to smo mogli vidjeti i ovog puta protiv vrlo snažnog i kvalitetnog rivala. Ne znam zašto se nije gledao VAR nakon prekršaja nad Rashfordom. Ako nije penal, onda je morao biti crveni karton. I to sve kod rezultata 2:1 za nas. Toliko u Dnevniku. Hvala na pozornosti i lijep pozdrav.